Zahvalio bih na potpori Hrvatskom crvenom križu, pozdravljam ovdje izvršnog predsjednika, zahvaljujem na potpori gradu Zagrebu, pozdravljam i našeg pročelnika gospodina Pavonu za mjesnu samoupravu, dakle ured s kojim usko surađuje Gradska društva Crvenog križa Zagreb, a pozdravljam naravno i sve vas darivatelje što ste se odazvali. Na ovaj način pokušavamo popularizirati važnost darivatelja krvi među građanstvom, važnost da se spasi ljudski život, jer krv je jedina tekućina koja se ne može umjetno proizvesti i zapravo jedna operacija bez dovoljno krvi ne može se odraditi i zato je čovjek tu najvažniji i darujući dio sebe vi spašavate život drugome, ne pitajući pritom ko je ta osoba.